Poštovani gledatelji, dobar dan, gledate još jednu televizijsku emisiju Večernjeg lista. Drago mi je da mogu pozdraviti iz dalekog Toronta našeg uglednog znanstvenika, profesora sa sveučilišta u Torontu, molekularnog biologa, gospodina Igora Štagljara. Dobar dan, gospodine Štagljar, hvala vam što ste s nama. Dobar dan i Kako pozdrav svima u Hrvatskoj. je u Torontu? Vidim, radi se od doma, znači rad od kuće. Rad od kuće bar jedno 65, čak i nekad 70%, ali sam non stop u kontaktu sa svojim laboratorijem putem video linka, bar dva puta na dan i prema tome polako se navikavam na novo normalno. A to je da ćemo vjerojatno do pojave cjepiva morati ovako raditi, jer u laboratoriju smije u ovom trenutku raditi samo 50% mog cjelokupnog personala, pa smo ga podijelili na dvije smjene. Aha. S obzirom dakle da ste prije neki dan objavili u Večernjem listu članak koji je izazvao mnogo reakcija, bio je jako čitan, riječ je dakle o novim cjepivima koja se pripremaju upravo zbog ove pandemije sa koronom COVID-19, gdje stotinjak farmaceutskih tvrtki i akademskih laboratorija u ovom trenutku radi na novom cjepivu. Vi osobno smatrate da su 4 cjepiva najperspektivnija i da ćemo zapravo vrlo brzo ih i imati u nekakvoj upotrebi. Zašto ste baš ta 4 izdvojili i po vama kada bi točno oni mogli već biti u upotrebi? Pa izdvojio sam ta 4 zbog jednostavnog razloga, to je što postoji baš čvrsti znanstveni dokazi da su ta 4 cjepiva vrlo obećavajuća. To znači da su već publicirane studije iz faze 1 i faze 2 kliničkih istraživanja i zbog toga nam rezultati tih studija nam daju veliku dozu nade da bi oni stvarno mogli biti učinkoviti u borbi protiv COVID-19. No još moram jedan put napomenuti, a to je da ćemo tek nakon treće faze kliničkih istraživanja koja će se završiti na jednom od ovih cjepiva već krajem rujna, znati jesu li ta cjepiva također i učinkovita. Ako možete možda kratko sublimirati, koje su možda najčešće neke nus pojave koje su znanstvenici primijetili dakle kod sva 4 ta cjepiva? I da li je to ozbiljne prirode ili mislite da je to nešto što se da riješiti? Gledajte, prvo da kratko objasnim što se događa u našem tijelu nakon što se cijepimo. Dakle, naše tijelo aktivira imunološki sustav koji onda počinje stvarati imunitet na to cjepivo, a njegova aktivacija kod nekih osoba onda može dovesti do upalnih procesa, to jest reakcije koje onda uzrokuju nuspojave koje su u većini slučajeva skroz bezazlene, a uključuju bol na mjestu u kojem je dato to cjepivo, znači onda blagi porast temperature, groznica, umor, glavobolja, bol u mišićima, a kod nekih ljudi čak i vrtoglavica. I te onda nuspojave mogu trajati od nekoliko sati do nekoliko dana i mogu se uspješno tretirati u većini slučajeva protuupalnim lijekovima kao što je recimo paracetamol. A vrlo ozbiljne nuspojave cjepiva su jako rijetke. Prema tome, kliničke faze prve i druge faze ova 4 cjepiva koje sam ja naveo u članku u Večernjem listu su pokazale da su ta cjepiva za sada stvarno uzrokuje samo male nuspojave. U slučaju Moderninog cjepiva, znači kompanije Moderna iz Cambridgea u Americi, su te popratne visoke temperature bile nešto više nego kod ostalih pacijenata, međutim pacijenti su osjećali blagi umor, imali su znači blago povišenu temperaturu, osjećali su bolove u mišićima, znači ništa što do sada još nismo znali. Znači, možete zaključiti zapravo ako bi tako ostalo i na kraju te treće faze i ako bi nus pojave dakle, ostale na toj razini, da bi to cjepivo zapravo moglo dobiti, ajmo reći, tako zeleno svjetlo i prolazu dalje. Tako je. Gledajte, te faze 1 i faze 2 kliničkih istraživanja su se radile na maksimalno negdje oko 1000 ljudi u slučaju Oxfordovog cjepiva. U slučaju Moderninog cjepiva to je bilo puno manje, negdje oko 50 ljudi. Međutim, naravno, ono što nam treba, to je da vidimo rezultate sigurnosti tog cjepiva i učinkovitosti tog cjepiva na velikom broju ljudi, a to je više od 10.000. Znači, to će nam onda dati definitivno do znanja koliko sigurno je to cjepivo i koliko je zapravo učinkovito. A to se zapravo događa upravo u toj trećoj fazi, tako kad najveći broj ljudi prođe ispitivanje.
I zato je važno da sva tri faze budu obuhvaćene. Koliko onda je problematično po vama ovo rusko cjepivo, dakle, koje se također spominje u javnosti i koje, kažu znanstvenici, nije prošlo sve tri faze ispitivanja koje su ključne? To je stvarno, gledajte, kada radite cjepiva, onda stvarno ne možete i ne smijete skraćivati vrijeme koje je potrebno da bi se zapravo znalo je li to cjepivo dobro ili nije. Znači, kako bi Englezi rekli, you can't cut corners. Znači, morate jednostavno dozvoliti da te tri faze kliničkih istraživanja prođu u određenom roku, da se u tom određenom roku onda putem svih znanstvenih studija dođe do znanja koliko je sigurno i koliko je učinkovito to cjepivo. Ono što su napravili na institutu Gamaleja u Rusiji jednostavno nije ozbiljno. Znate, ovo je preozbiljna situacija u svijetu da bi se gledalo tko će biti prvi koji će napraviti cjepivo. To uopće nije bitno. Nije bitno tko će biti prvi, bitno je koliko će to cjepivo biti sigurno i učinkovito. To je ono najvažnije. A u slučaju ovog ruskog cjepiva znate sami da nema nikakvih znanstvenih dokaza koliko je ono dobro, koliko je učinkovito, koliko je sigurno. Znači, jedino što možemo je vjerovati na riječ predsjedniku Putinu, koji je rekao da je on cijepio svoju kćer, što je meni jako neozbiljno, ja to nikad ne bi napravio. Ali gledajte, to je to. Mislim da je to bilo potpuno nepotrebno, ali to je moje osobno mišljenje. Vjerojatno ima ljudi koji misle da je to sve ok, tako dalje. Ja jednostavno mislim da to nije u redu, da se na jedan takav način u današnjem stadiju pandemije promovira cjepivo koje nije prošlo znanstvene studije. Jedan detalj mi iz vašeg članka jako zanimljiv, a to je da je do sada za razvoj najbržeg cjepiva trebalo 4 godine, tako, a da je zapravo nekako prosjek bio 10 godina. Od početka pandemije korone prošlo je samo 7 mjeseci, a mi već sad pričamo zapravo o 4 cjepiva koja bi mogli imati do kraja godine, početkom iduće godine. Hoće li ovo po vama doista biti najbrže cjepivo pripremljeno ikada i što nam to zapravo govori i pokazuje? Očigledno je da će ovo cjepivo biti najbrže cjepivo ikada pripremljeno do sada, ali gledajte, morate također imati u vidu da je ovo situacija u kojoj se čovječanstvo nalazi prvi puta nakon 100 godina. Znači, radi se o prvoj pandemiji i vlade bogatih zemalja su u brojnim farmaceutskim kompanijama i akademskim laboratorijima koji se bave proizvodnjom cjepiva dale na raspolaganje ogromna sredstva. Prema tome, i ono što je jako bitno spomenuti u ovom slučaju, a to je činjenica da usprkos činjenici da mi zapravo ne znamo koliko će učinkovita biti ta 4 cjepiva koje sam ja spomenuo u članku, vlade dotičnih zemalja su dali tim kompanijama toliko novaca da oni sada mogu već producirati ta cjepiva unaprijed. Prema tome, mi ćemo do kraja ove godine imati ogromne količine cjepiva već spremno i ako to kliničke studije faze 3 pokažu da su ona dobra, za cijepljenje će već moći započeti početkom sljedeće godine. Prema tome, to je situacija koja se čovječanstvo nalazi i koja se još do sada nikada nije dogodilo. I zbog toga će to cjepivo biti toliko brzo. Upravo zbog toga što postoji spremnost, znači, svih tih kompanija da što prije produciraju ta cjepiva, da ih imaju spremna prije nego što u biti budemo saznali rezultate kliničkih studija. Može se dogoditi vrlo jednostavno da će brojne količine tog cjepiva morati biti bačene u smeće zbog toga što će se možda pokazati da nisu dobre, ali vidite, novac omogućava danas sve, prema tome ogromne količine novca koje su oni dobili na raspolaganje će već dozvoliti da ta cjepiva budu spremna. Rekli ste da su najbogatije zemlje dale naravno najviše novca što svojim farmaceutskim kompanijama, što svojim sveučilišnim organizacijama, fakultetima koji traže cjepivo. Tko će prvi početi koristiti cjepivo? Hoće li biti netko ko će onda imati pravo tog prvenstva? A gledajte, ne znam da će baš biti neko prvenstvo, odnosno pravo na to cjepivo. Naravno da će znači organizacije, odnosno recimo FDA u Americi morati odobriti to cjepivo na samom početku, odnosno to cjepivo će biti odobreno na temelju činjenica, znanstvenih činjenica i tako dalje, ali upravo ovo što sam malo prije spomenuo, a to je da
će već postojati velike količine cjepiva pripremljeno. Znači, bogate države kao što su G20 države i države Europske unije, ja mislim da će oni biti jedne od prvih koje će već početi primjenjivati to cjepivo početkom sljedeće godine. A do kraja godine, do kraja 2021. ja mislim da bi to cjepivo trebalo stići gotovo u sve zemlje ovog svijeta koje su bile zahvaćene sa COVID-19, a to je, kao što znamo, cijeli svijet. Znači, do kraja 2021. prema nekim prognozama mogli bi se pozdraviti sa pandemijom ovom, jer su to preoptimistične prognoze? Ja mislim da nisu preoptimistične. Ja sam mišljenja da bi se to stvarno moglo dogoditi do kraja 2021. odnosno do početka 2022. Prema tome, svi znanstveni podaci, odnosno sve što se sada događa u svijetu na području razvoja tog cjepiva nam ukazuje da bi to stvarno trebalo biti realno vrijeme. Više puta ste kazali da je jako bitno i važno da to cjepivo, odnosno ta cjepiva koja se proizvedu, budu i učinkovita i efikasna. Može se zapravo dogoditi da upravo ta utrka za tim cjepivom nikad brža ugrozi zdravlje ljudi i koje bi to posljedice ostalo? Ha, gledajte, znate sami da je povijesno gledano da je pripravljenog cjepiva traje oko 10 godina. Naravno da ljudi si postavljaju sad skroz legitimno pitanje, a to je hoće li cjepivo protiv COVID-19 biti sigurno i efikasno. U slučaju da se pojave problemi, ja se nadam da neće, to bi stvarno bilo pogubno za zdravlje ljudi, ne samo za zdravlje ljudi, već i zato što bi to moglo potkopati prihvaćenost cijepljenja u društvu. A to bi naravno bilo jaki argument sve jačem antivakserskom pokretu koji svim snagama želi pokazati da bilo kakva vrst cijepljenja protiv uzročnika zaraznih bolesti je potpuno nepotrebno. Prema tome, vidite, to je još jedan razlog zašto ja mislim da je u slučaju ruskog cjepiva napravljena jedna velika greška, to je da mi stvarno ne znamo koliko je učinkovito to cjepivo, prema tome ne možemo registrirati niti jedno cjepivo, niti u jednoj zemlji, ne bismo smjeli, ako nije to cjepivo prošlo fazu 3 kliničkih istraživanja, koja je najvažnija faza u razvoju cjepiva. Prema tome, tek onda kada sagledamo sve te znanstvene činjenice, kada znamo koliko je od tih 10, 30, 50 tisuća ljudi na kojima se testiraju ova 4 cjepiva koje sam spomenuo, koliko su ona dobra, učinkovita, sigurna, onda ćemo moći odlučiti ok, uzet ćemo toliko doza ovog cjepiva, toliko doza onog cjepiva. Prema tome, to moramo jako, jako dobro sagledati i u ovom slučaju si ne smijemo dopustiti niti jednu pogrešku. Moram vas pitati da jesen, mnogi se zapravo plaše što će se to dogoditi na jesen, dolazi i ova sezonska gripa. Imate neku preporuku možda za građane, da li da se cijepe protiv gripe i što bi se uopće, kako bi to izgledalo da taj spoj gripe i korone, očekujete li tu možda neke dodatne komplikacije? Gledajte, najkraći odgovor na vaše pitanje je da nikada do sada nije bilo važnije cijepiti se protiv gripe nego što je to sada. Zašto? Zato jer smo u prošlosti imali do 100.000 slučajeva gripe u Hrvatskoj, koja se također može manifestirati vrlo teškim simptomima kao što su upale pluća, pa onda pacijenti također moraju biti hospitalizirani i trebaju respirator. Znači, pošto znamo da je u biti neminovno da će doći do drugog vala COVID-19 ove jeseni i zime, zbog toga jer virus nismo istrijebili, virus još uvijek cirkulira u svim zemljama svijeta, prema tome moramo spriječiti pojavu gripe, a to ćemo moći spriječiti samo ako se cijepimo. I gledajte, to cijepivo protiv gripe je dosta efikasno u 50% slučaja, prema tome ako 50% možemo smanjiti dolazak pacijenta u bolnice zbog moguće gripe i ako sa time budemo 50% kapaciteta mogli osloboditi za pacijente koji će imati teške posljedice COVID-19, onda smo već napravili jako, jako puno. Prema tome, moj savjet je svima da se ove jeseni, odnosno zime, trebaju cijepiti protiv gripe i ja ću to preporučiti svim mojim članovima obitelji. Jako zanimljiv i dobar savjet. Ide i školska godina, kod nas je evo
ide se prema tome da će za sve biti, ovaj, da će početi zapravo za sve i osnovnu školu i srednju školu, kako sada trenutno stvari stoje. Podržavate to i kako je zapravo situacija ta sa školom riješena u Kanadi? To je jako dobro pitanje. Gledajte, kada je u pitanju otvaranje škola, onda opet moramo sagledati stvari sa znanstvenog aspekta. A znanost, to jest do sad provedene znanstvene studije diljem svijeta nam kažu da djeca i tinejdžeri predstavljaju negdje oko 5 do 10% svih simptomatskih infekcija ovim novim koronavirusom. Jedan podatak iz Kanade, do znači, kraja srpnja ove godine je tek 7,5% svih COVID-19 slučajeva su bile u starosnoj dobi od 0 do 19 godina. Znači, to je jedna bitna činjenica. Druga bitna činjenica je da su djeca mlađe od 10 godina manje osjetljiva na zaraze sa COVID-19, a ta djeca, znači mlađe od 10 godina, su većinom asimptomatska i imaju vrlo blage simptome. I treća vrlo bitna činjenica je da su brojne studije pokazale da je nemogućnost pohađanja škole kod djece imala znatne negativne učinke na mentalno zdravlje djece i tinejdžera. Na tome došlo je do nesigurnosti uzimanja hrane, mnogo djece je dobilo na težini, također je povećano obiteljsko nasilje. Sada kad uzmete u obzir sve te tri činjenice, onda dolazimo do zaključka da je jako važno da djeca ponovno idu u školi, ali naravno pod epidemiološko sigurnim uvjetima. Mogu vam dati primjer kako će to izgledati ovdje u Torontu. Upravo je prije par dana vlada provincije Ontario, koji je, znači, Toronto glavni grad, donijela te zakone. Znači, škole će se otvoriti 8. rujna i umjesto negdje 25 učenika u razredu, biti će samo 15 učenika. Znači, jako su smanjili broj učenika u razredu. S tim se želi znatno smanjiti mogućnost kontakata između djece i naravno povećati fizičko distanciranje. Srednjoškolci će ići u školu svaki drugi dan i to također u manjim razredima i bit će raspoređeni u dvije smjene, znači jutarnju i popodnevnu, što je velika novost u Kanadi, jer djeca u školi u Kanadi idu samo jedne smjeni. Znači, ima jako puno škola, djeca idu u školu od 8 ujutro do negdje 3 popodne. Prema tome, djeca će sad ići u školu u dvije smjene, što je u biti jedan veliki presedan u Kanadi. Znači, mali Kanađani će osjetiti kako ići u školu kao u Hrvatskoj. Kod nas ima dvije, neke škole su i tri imale. Zanimljivo, jako. Reci da nam samo za kraj još, što radi do pojave tog cjepiva, kako se štititi, da li nosite maske ili ne? Kod nas evo još uvijek traju dileme i polemike, je li maska štiti ili ne štiti? Da, kada govorimo o maskama, gledajte, onda opet treba pogledati koji su utjecaj maske imali u smanjenju transmisije ovog virusa u azijskim zemljama, koje su ujedno i najuspješnije zemlje u borbi protiv ove pandemije. Znači, napomenut ću Kinu, Tajvan, Južnu Koreju, Singapur, Vijetnam, Japan. Znači, sve su to zemlje koje su od samog početka ove pandemije uvele obavezno nošenje maski, što nije neka velika novost za njih sa kulturološke strane. Znači, jer prije ove pandemije sam dosta često bio u Aziji, poslovno, znači u Kini, Tajvanu, Japanu, i onda kad ste tamo vidite da cirka 50% populacije nosi maske, znači u dobu kada uopće nije bilo pandemije. Znači, to se dogodilo i u zatvorenim i otvorenim prostorima. Znači, u zapadnoj kulturi je to poimanje nošenja maske skroz drugačije. Mnogi se od nas ismijavaju kada vide nekog čovjeka na ulici kada nosi maske, no stvarno bi nam bilo pametnije da to ne radimo i da napokon počnemo nositi maske, jer sva do sada sprovedena znanstvena istraživanja jasno pokazuju da maske uveliko smanjuju transmisiju ovog novog koronavirusa. A čak i prije nekoliko dana u renomiranom znanstvenom časopisu Nature Communications izašla studija u kojoj je pokazano da su čak i nemedicinske maske, znači ove koje su platinog oblika, znači platine maske, da uveliko reduciraju transmisiju SARS-CoV-2 koronavirusa u širokom broju populacije. Dakle, ono što ja mislim da bi svi trebali biti puno odgovorniji i staviti maske na lice da spriječimo porast infekcija, pogotovo uskoro kada nam
dolaze hladniji dani i kada budemo počeli provoditi puno više vremena u zatvorenim prostorima. Evo, s ovom porukom došli smo do kraja. Nadam se da će vas Hrvati ovo poslušati. Hvala vam što ste bili naš gost, što ste se javili iz dalekog Toronta. I nadam se evo da će se obistiniti vaše prognoze i da ćemo do kraja 2021. doista biti, da ćemo zaboraviti na pandemiju. Hvala vam puno na pozivu da gostujem vaše. Doviđenja. Doviđenja.